U ovom videu ja ću vam pokazati i objasniti za kakve obrve najbolje pristaje tehnika puder obrva, a za kakve obrve ovo ipak nije najbolji izbor. Upravo na ovoj fotografiji možete vidjeti primjere obrva na kojima najljepše izgleda tehnika puder obrva. Fali gustoće i fali oblik i to se dobiva sa ovom tehnikom. U takvom slučaju da su dlačice deblje i tamnije, najbolje preporučene su puder obrve, ali ima jako bitan i važan uvjet. Znači tu ne može biti velike promjene što se tiče oblika. Može se definirati svoj prirodni oblik obrva, ali značajnog podobljenja ne može biti, inače to će izgledati jako neprirodno. I sad možete vidjeti primjere obrva kad tehnika puder obrva nije najbolji izbor. To su situacije s alopecijem gdje nema uopće svojih prirodnih dlačica ili nema značajnog dio obrva, asimetrija obrva, zato što puder obrva će izraziti tu asimetriju, dovesti do izražaja. Za ovakve situacije će biti ipak tehnika s dlačicama. Odmah poslije tretmana boja izgleda intenzivno, međutim nakon procesa zaciljenja vi dobivate jako prirodan izgled obrva.